Teška situacija je u Italiji. Imamo još jedan izvještaj, ovoga puta iz Trsta. Zanimljivo je da su u 12 sati sve radiostanice u Italiji emitirale italijansku himnu. Iz Italije za Puls Specijal javila se novinarka Azra Nuh Efendić i to sa čuvenog trga Ponte Rosso. Ovo je Ponte Rosso. Omiljeno mjesto za nas iz bivše Jugoslavije iz 50. neke godine. Samo napolju su samo oni koji zaista moraju biti. Situacija se mijenja stalno, ali i vijesti koje nam daju. Naprimjer, na početku su nam govorili da medicinske maske ne trebaju, a sada nam savjetuju da stavimo ili maske, ako nema masku može i šal, da je to navodno prva linija odbrane od virusa. I dalje ostaje potpuna izolacija. U Italiji je moto ostani kod kuće. Policijsko auto koje kontroliše da li je sve zatvoreno u skladu sa naredbom i kontrolišu i nas pješake. Prije podne još se poneko može i vidjeti na ulici. Poslije podne grad je prazan. Azzurro nel pomeriggio, na na nina, na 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 na.